Pčela daje med, a krava daje mlijeko. Evo ću vam priču o mojem bratu. Ja sam bila tamo, ali nisam sve vidjela. I sada će moj brat splitati priče. Pčela daje med, a krava daje mlijeko. Gledanje je bio koji svaki drugi dan. Mirno sam čekala snimanje. Tamo snimati na mesu. Odjedanput je skočila zvijer. Uplašio sam se i potrčao. Onda vraćaš! Jer me htjela pojesti, ali ja sam bio brži. Urlao sam, ali nitko nije obraćao pozornost. Te volim, ne znam bara. Nakon 2 kruga trčanja ponestalo mi je snage. Baz je skočio i njušio mi guzicu. Ja sam urlao iz sve snage, ali nisam ti mogao pomoći. Još uvijek se sramim. Ja ne vidim, pčela daje med, krava daje mlijeko. Već je majmuna od tebe, ja ne vidim. Čekana priča kako je tašno njušio u guzicu mojemu glavu. Bye.